Istarska koza izumire. Vi ste jedan od rijetkih na području Istarske županije, čak što više najveći uzgajatelj zapravo istarske koze. Koliko ih imate i možete li nam pobliže objasniti zašto izumire? Znači, imamo ih 20-ak odraslih i 20-ak mladih jarica, bismo rekli. Imamo još nešto muških, ženskih i tako koji nisu u grupaciji istarskih koza, ali su opet koze. U Istri vjerovatno još neko ima, ne znamo koliko, ljudi bi se trebali javiti pa možda se nađe još koja koza, da spasimo i onu zadnju koju možemo spasiti. Ja sam sasvim slučajno krenuo s tim kozama jer sam imao mogućnost držanja i vidio sam da je to životinja koja meni paše, možda ja njima, one meni. I na kraju sad povećali smo to stado, 2005. sam počeo se s tim baviti. Iako su se naši svime bavili osim koza, ja sam krenuo baš kontra, samo koze. Dobro, imamo još nešto malo drugih životinja, ali većinom prevladava ta istarska koza. To je ljubav, to nije ništa drugo nego čista ljubav i hobi i nijedna neće završiti u loncu ili negdje gdje joj nije mjesto na zemlji. Nije mjesto. Znači dok može živjeti, dok ona može živjeti, ona će živjeti. Ako nije na mojem gospodarstvu, bit će kod nekog drugog, ali gledamo na tome da opstanu, da im povećamo broj. Moje zadnje pitanje je samo, znači ona ima, svaka koza ima svoje ime, svoju markicu, da se zna od kud je došla, iz kojeg rodilišta i ono nam recite, znači ima ljetnikovac, zimski uvjete i čak i 15 rodilišta imate. 15 rodilišta. Rodilište je znači mjesto gdje znamo koji dan bi se ona morala poroditi, znači 2-3 dana prije stavimo u to rodilište, ali već se ona sama već prije poroda odvaja. Znači ne želi biti među drugim kozama, da ima svoju mir i tišinu. Mi smo to odradili tako da imamo jedan boks svaka u svom boksu i ona u tom boksu se porodi. Tu bude 10 do 15 dana, ovisno o uvjetima koji su vani, znači da nije prehladno ili pretoplo, i onda ih puštamo vani i tu dok su žive, one su vani, na prirodnom ambijentu. Hvala vam puno. Hvala.